Ja sam Ksenija Jukić, učenica 9. razreda, član Streljačkog kluba Donje Luge. Ksenija Jukić najbolji je mladi strijelac Crne Gore. Iako je i sjajan muzičar, streljaštvo je na prvom mjestu. Nekako sam gajala ljubavi prema tom sportu, sviđala mi se baš taj sport, zato što gledala sam druge sportiste kako su veoma uspješni u tim sportima koji treniraju, tako da sam ja željela da budem dio toga. Treniramo svoje 5. godine, ovo je već 9. godina u Streljačkom klubu Donje Luge. Zajedno tu sam upoznala dosta mojih drugara s kojima idem na takmičenje. Ksenija ima punu podršku porodice i svog trenera, a za svog sportskog uzora izabrala je nešto stariju Teodoru Vukojević. Sa samo 13 godina u finalu Kupa Crne Gore bila je ispred svih reprezentativaca naše države. Od svoje 5. godine počela sam već da ređam medalje, tako sam i nastavila. Također sam i rekorderka, postigla sam dosta rekorda. Također u pionirskoj, kadetskoj i juniorskoj kategoriji sam osvojila dosta nagrada i medalja. Ove godine je kadetski rekord obarala je 2 puta, ostvarivši 618,5 bodova, što je rezultat za samo 2 boda slabiji od muškog seniorskog rekorda i 4 boda lošiji od najboljeg crnogorskog rezultata ikada u ženskoj konkurenciji. Ovu godinu ću pamtiti po velikim uspjesima ove godine. Osvojila sam dosta medalja, osvojila sam prvo mjesto u kadetskoj kategoriji i drugo u juniorskoj. Također dobila sam ove godine priznanje za najboljeg mladog sportistu. Također turniri su se održavali u Splitu, u Hrvatskoj, u Srbiji, u Smederevu. Tu sam također bila uspješna za svoje godine. Kseniju već u martu očekuje takmičenje u Norveškoj za koje je ispunila normu, pa od ove šampionke nije nerealno očekivati odličje i u tako teškoj konkurenciji.